Velika, velika, velika vijest za projekt koji pratimo već dugo ovdje na kanalu i sa vama ovo sada želim podijeliti. Ovaj tren sam ovo vidio 22.55, znači koliko je 11 sati na večer u trenutku snimanja ovog videa. Ostanite ovih par minuta, biti će jako zanimljivo. Ako pratite kriptovalute i kripto teme, vi ste na kanalu kripto teme naravno i želim vam izraziti dobro došlicu. Ako još niste, pretplatite se na kanal i dolje u komentar napišite što mislite o ovoj temi, zato jer će napraviti izvlačenje i netko od vas će dobiti moju knjigu Kriptoistraga istraga. 47 ključnih točaka na koje ja obraćam pozornost. Vjerojatno da nisam taj mindset imao u glavi. Nikad ne bi našao projekt Hello o kojem ćemo sada pričati jer vam želim pokazati nešto nevjerojatno. Da li ste spremni za ovu avanturu? Vjerujem da jeste. Opalili ste taj like, već ste se subscribe -ali. Komentar ćete dati naravno jer me zanima i vaše mišljenje. Mi idemo sada ovdje na Similar Web. Zašto sada Similar Web? Vjerojatno se pitate, SimilarWeb je najpopularnija stranica i najpouzdanija i najbolja stranica na svijetu za provjeru kad želite vidjeti koliko neka strana, neka web stranica ima posjetitelja. Tako da ćemo sada ovdje pogledati CoinMarketCap. CoinMarketCap, 109 miliona posjetitelja u trećem mjesecu. U prvom mjesecu 105, u drugom 97 miliona, u trećem 109 miliona posjetitelja. Zašto vam ovo govorim? Zašto je ovo jako važno? Koji market cap je inače u vlasništvu a Binance je najpopularnija i najveća mjenjačnica na svijetu, niti jedna druga menjašnica nije im niti do zgloba. Niti do zgloba, ono dolje, ma čak na Džonu, na Džonu se nalaze svi. binance su, znači Binance ima najveći volumen trgovine, najveći broj korisnika i tako dalje. Oni su broj jedan i oni su vlasnici koji market kapa. Koji market kap koji kao što ste vidjeli u mjesec dana ima preko 100 milijuna posjetitelja. 100 milijuna ljudi koji dođu na početnu stranicu. Od danas, od danas što će u sljedećih 30 dana preko 100 miliona posjetitelja vidjeti. E ovo morate vidjeti. Ovo, ovo želim podijeliti sa vama. Koja je to novost na koji market kapu? Ajmo pogledati. Pogledajte ovo. Vi se sad na koji market kapu pretražujete neke vaše projekte, neke vaše šitare, neke vaše brmble. Vi i još preko 100 miliona ljudi naravno koji to, koji to pretražuju i tako dalje. Međutim, koji market kap? koji je ujedno i partner a, u u show Killer Whale koji market cup koji je sa Hello Labs napravio partnerstvo veliko partnerstvo i veliku suradnju u donjem desnom uglu ugradili su logo pogledajte ga ovdje dolje desno Killer Whales logo i ljudi normalno kad scrollaju vide vi možete scrollat koliko god želite pretraživati projekte evo idemo na stranicu broj 2 da vidimo ju, ju, od, od 100 tog do 200 tog mjesta po CoinMarketCapu, market konstantno Killer Whale stoji tu. I znači konstantna reklama. Pazite koji billboard, kakav jumbo plakat, preko 100 milijuna posjetitelja u sljedećih mjesec dana će samo ovo vidjeti. I vi ovdje kad kliknete, imate jedno proširenje i ovdje kad kliknete learn more, kao želite vidjeti više, opala, opala, šta to imamo? Na koj market kapu? Odbrojavanje. 26 dana, 3 sata, 0 minuta i 46 sekundi je ostalo da vi svoj projekt prijavite na Killer Whale Show. I ovdje sve o showu, o kitovima, o emisiji. Pogledajte vi koliko su se oni potrudili lagano. Pitanja i odgovori, sve živo, live diskusije. Pogledajte vi ovo. Pogledajte vi što su oni danas napravili i koliko je ovo velika, velika stvar za ovaj projekt. Znači mi nismo svjesni mislim da mi još nismo svjesni koliko rano smo mi ovaj projekt otkrili i koliko je ovo veliko nemojte ovo shvatiti kao financijski savjet nemojte ovo shvatiti kao kripto savjet samo sam uzbuđen kad gledam kad vidim što smo i kad smo otkrili i koliko je ovo partnerstvo veliko i što je coin market cap sada napravio za njih što nije nikad za niti jedan projekt a bilo ih je, i sada ih je ovdje preko 22 tisuće. Ovakvo partnerstvo nikad s nikim. Vi razmislite da vam je priča zanimljiva, ja vam tu svakako ne mogu davati savjete, to ćete morati odlučiti za sebe, ali svi vi koji ste sa mnom ovo otkrili na početku, svi vi koji sa mnom kopate, više od 80 dana, nekoliko sati dnevno po ovom projektu. Moj naklon ljudi, a sad pogledajte sami na koje market kapu.